Danas ću, moji dragi gledatelji, preporučiti najvažniji mineral koji igra ključnu ulogu u zdravlju vaše kralježnice. Ovo je nešto meni izuzetno poznato, jer vam desetljećima radim sa pacijentima koji ima bolesna leđa. Jedan od onih minerala koji igraće ključnu ulogu u vašem zdravlju i zdravlju vaših leđa će biti apsolutno kalcij. I u današnjoj emisiji ćete saznati puno više o kalciju i u zadnjem dijelu emisije ću vam reći s apsolutno kojim vitaminom trebate redovito uzimati sami kalcij, pa da bi onda značajno očuvali zdravlje vaših leđa. Vi se nikada nećete trajno izliječiti od bolesne kralježnice ako pijete lijekove, dobivate injekcije ili operirate leđa. Nažalost, jako malo osoba zna da redoviti unos bitnih nutrijenata značajno pomaže zdravlju kralježnice. Glavni problemi sa kralježnicom su vezani za kosti, sklobove, diskove i same živce. I mi u najvećem broju slučajeva tijekom vremena, a nažalost ova vrsta problema se danas značajno pogoršava u puno mlađih osoba. Jer mi imamo izuzetno loš način života, sjedilački način života, loša prehrana, lijekovi dovodi do toga da danas već ljudi u 20. i 30. godinama počnu značajno oštećivati samu kralježnicu. Sasvim je logično, ako vi 95% vremena dnevno provedete sjedeći, ležeći, što će to učiniti vašoj kralježnici? Činit će jako loše i ono što morate voditi računa. Određeni bolesti koje se najčešće javljaju na bolesnim leđima bit će nešto što mi nazivamo artrotske promjene ili degenerativne promjene ili problemi sa samim kostima i samim zglobovima koji se nalaze u vašoj kralježnici. I što se tu događa? Dakle, razmišljamo što nama treba da nam što je duži vremenski period očuva zdravlje naših kosti i naših zglobova. I tu enormnu ulogu igra sami kalcij. Jedna od najboljih preporuka ovoga tipa je zapravo kalcij. Kada ljudi pomisle na mineral kalcij, zdravlje kosti obično je prva stvar koja vam padne na pamet. Ali njegove prednosti nadilaze pomoć u izgradnji i održavanju jake skeletne strukture. Ovaj mineral je također potreban za regulaciju srčanog ritma, pomoć mišićnoj funkciji, regulaciji krvnog tlaka i lazine kolesterola. Te je uključen u brojne funkcije signalizacije živaca i puno toga. Prevedeno znači, uz pomoć u zdravlju funkcioniranja vaših kosti i zglobova, on će izvanredno dobro djelati na funkcioniranje vaših živaca. Jedan od onih najučestalijih problema vaših bolesnih leđa bit će problemi sa upalom živaca. To su one sitne male niti koje izlaze iz vaših leđa i koje vam uzrokuju sve one silne probleme. Dakle, nama kalcij pokriva i situaciju sa strukturom leđa, sprečavanjem artrotskih promjena i povoljno djeluje na funkcioniranje vaših živaca, što itekako želite. A zašto vama nedostaje kalcij? Prije svega uzimanje velike količine lijekova. Isto tako redovito jedući lošu hranu koja sadrži puno antinutrijenata. To su one kemikalije koje se nazivaju fitinska ili oksalna kiselina, koje se nalaze u lošim namirnicama. One su u stanju spriječiti apsorpciju kalcija u tijelu. Niske razine kalcija često imaju vegetarijanci, osobe koje jedu jako malo kvalitetnih mliječnih proizvoda i specijalno osobe koje imate probavne poteškoće. Jer taj kalcij se u tijelu treba nekako razgraditi. Svi vi koji imate napuhanost, nadutost, žgaravicu, gastritis, gerb, SIBO, Crohnovu bolest i slično, u velikom ste riziku da se u vašem tijelu ne razgrađuje kalcij kako što bi trebalo, odnosno apsorbira. I ako imate probavne poteškoće, pijete velike količine lijekova, što možete očekivati? I ovo je specijalan problem osoba koje su starije životne dobi. 50-60 godina plus, nemate kalcija, imate problema sa leđima. Vodite itekako računa o tome. Apsolutno moramo reći da kalcij i fosfor zajedno djeluju na zdrave kosti i zglobove. Kalcij i magnezij djeluju zajedno na zdravo srce i krvnih žila. 20% kalcija se svake godine razgradi u tijelu i zamijeni novim kalcijem. I to je jako bitno za reći. Dakle, taj kalcij se razgrađuje i ponovo se apsorbira. Što trebate, moji dragi gledatelji, raditi? Naravno da trebate prije svega za zdrava leđa uzimati namirnice koje su krcate sa samim kalcijem. I sad ću vam dati jedan popis namirnica koje su izuzetno dobre i jako su krcate sa kalcijem. Prije svega organski mliječni proizvodi, losos, sardine, alge, tamno listnato zeleno povrće, badem i šparoge, prehrambeni kvasac, brokula, kupus, maslačak, datulje, kelp,
zob šljive seza, alfalfa, korijen čička, kajinski papar, kamilica i limunska trava. Što bi vjerovali? Sve što ne volimo jeste, ali tako, moji dragi gledatelji, puno je bolje otići na hamburger, na brzu hranu, na pice, sve ono što mi danas jedemo, pijemo velike količine otrova, jedemo velike količine otrova, ne daj Bože da jedemo nešto zdravo. Jel tako, moji dragi gledatelji? Jer smo mi, nažalost, naučili naše tijelo da konzumira jako loše namirnice i to je ciljano napravljeno. Da smo mi ovisnici o jako lošemu. Što više jedete loše namirnice, to više uništavate i ono malo kalcija što imate. I još ako naravno prevedeno znači, ako imate bolesna leđa, što možete očekivati, dragi gledatelji? Normalno probleme, ogromnom tipa. Ono što vam još preporučujem, apsolutno, da bi se pravilno razgradio kalcij u tijelu, vama treba vitamin D. Kao dodaciji prehrani, standardna dnevna doza muških su od 19 do 70 godina 1000 mg dnevno, iznad 70 godina 1200 mg dnevno. Iznad 70 godina 1200 mg za žene, a za žene od 19 do 50 godina 1000 mg dnevno. Kalcij i magnezij su dva minerala od kojeg osobe u razvijenom svijetu najviše nedostaju i ako uzimate recimo dodatke prehrani na bazi kalcija, uzimajte kalcijev citrat. Dodatak prehrani kalcijevog citrata, prije svega bi volili da jedete zdrave namirnice i to održavate u nekim normalnim primjerenim dnevnim dozama. Ono što nikako ne smijete uzimati, prekomjerne količine kalcija. To isto nije dovoljno, a to ćete najčešće napraviti kada napamet uzimate velike količine dodataka prehrani. Kao i uvijek, za sve ove probleme vama treba stručna medicinska pomoć. Veliki broj vas apsolutno ne, ja bih zapravo rekao nitko, ne zna kako da vi izliječite bolesno leđa. Vi svi gutate tablete, gutate injekcije i što vas dovodi? Ajde pišite ako imate hrabrosti dolje ispod video zapisa. Što se dogodilo sa vašim bolesnim leđima nakon što ste pili redovito tablete, injekcije i kad su prošli mjeseci i godine? Ajde pišite dolje pa da onda veliki broj zapravo ljudi malo i čuje vaše informacije. Ja vam to gledam 25 godina. U kratkim crtama, zdrav način života, zdrava prehrana, redovito vježbanje, konzumiranje zdravih namirnica će vam dati šansu da jednog dana budete zdravi. Kada vi to ne radite, onda opet rekao sam treba stručna pomoć, ali ne gutanje tableta, injekcija i sličnoga što veliki broj vas radi. Za današnju emisiju mi je jako bitno za reći, apsolutno uzimate kalcij apsolutno trebate sa magnezijem, jer kalcij i magnezij zajedno rade u organizmu i još to naravno morate potkrijepiti sa vitaminom D i onda će vaša leđa biti na puno boljoj situaciji. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, postoje dva načina kako to možete napraviti. Prvi način je da nazovete na ove brojeve telefona, koje trenutačno vidite na ekranu, i dogovorite termine liječenja u mojoj ordinaciji. U mojoj ordinaciji kombiniramo najmodernije medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije za liječenje vaših bolesti i oboljenja sa mojim specijalnim programima prirodnih liječenja. Drugi način kako vam mogu pomoći je ukoliko ne možete doći u moju ordinaciju, možemo napraviti telefonske privatne konzultacije. One se naručuju na iste brojeve telefona i onda ja osobno u odnosu na vaše bolesti i oboljenja napravim specijalan program prirodnog liječenja koji će dati vama najbolju šansu prirodnog i sigurnog uklanjanja svih vaših tegoba. Koji su izvanredni prirodni lijekovi koji vama značajno pomažu kada imate bolesna leđa. Ja sam o tom pričao puno video zapisa na mome kanalu. Jedan od tih izvanrednih prirodnih lijekova mi je ovdje, a on je isto tako krcat sa bitnim nutrijentima koji pomažu zdravlju vaša leđa.